Аргументи Петеро уредника. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina, srce svake vijesti. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. U potrazi za argumentima, otvoreno i jasno. Crkva, obitelj, domovina. Kultura, obrazovanje i društvo, naše su teme. Tim iskusnih novinara. I ove sezone. Emisija Hrvatskog katoličkog radija. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:10. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Poštovani slušatelji i gledatelji Hrvatske katoličke mreže, VTV-a i radio televizije Herceg Bosne, dobro vam jutro u novoj sezoni Argumenata srijedom. Danas ćemo razgovarati o stanju u hrvatskom zdravstvu. Moje ime je Vlatko Ojvan, a u studiju pozdravljam državnog tajnika u Ministarstvu zdravstva Željka Plazonića. Dobro jutro, dobrodošli na HKR. Predsjednika Hrvatske udruge za medicinsko pravo te bivšeg člana izvršnog odbora Hrvatske liječničke komore gospodina Mirana Cvitkovića. Dobro jutro, dobrodošli na HKR. Te predsjednika koalicije udruga u zdravstvu gospodina Ivicu Belinu. Dobro jutro i vama, dobrodošli na HKR. A vas, poštovani slušatelji, podsjećamo da emisiju osim na valovima našeg radija možete pratiti i uživo preko naše Facebook stranice te se javljati s komentarima. Komentare možete slati i SMS porukama na telefon 099 460 9988. Dakle, nakon ljetne stanke ponovno se vraćamo argumentima srijedom. Dosta sam razmišljao s kojom temom otvoriti novu sezonu. Ljeto i početak jeseni bili su i jesu prepuni aktualnih događaja. Primjerice, ljeto smo imali rekonstrukciju vlade, politička previranja, BDP nam raste usporeno, po svemu sudeći bliži se nova recesija ili u najmanju ruku stagnacija, a pred nama su i predsjednički izbori. No, sve sam to zanemario i mislim opravdano, ponukan prijetnjama štrajkom zdravstvenih radnika, odlučio sezonu početi s temom stanje u hrvatskom zdravstvu. Inače, riječ je o vrlo bolnoj temi za naše društvo. Naime, od stjecanja neovisnosti do danas sve su vlade i sve resorni ministri pompozno najavljivali i pokušavali provesti reforme kojima bi se u tom sektoru poboljšala usluga i smanjili troškovi, no bez većeg uspjeha. Sustav i dalje gomila dugove, lista čekanja malo padaju pa ponovno više rastu. Ima tu i korupcije, posebno u javnoj nabavi. Uglavnom, riječ je o jednom glomaznom i nesređenom sustavu s kojim su nezadovoljni uglavnom svi i pacijenti i zdravstveni djelatnici svih profila, ali i država koja stalno mora sanirati gubitke koje se mjere u milijardama kuna. Gospodine Plazoniću, nešto o aktualnoj temi ovih dana. Dakle, zbog dugova većih od 3 milijarde kuna veledrogerije već rade ovrhe nad nekim bolnicama. Ministar se sastao s predstavnicima veledrogerija, danas će, ako se ne varam, i sa županima. Veledrogerije su već tužile 20 bolnica zbog neplaćenih dugova. Gospodine Plazoniću, kako je moguće da postoje tako enormni dugovi koji se ne plaćaju i po 1000 dana? Prije svega, ja bih pozdravio sve vaše drage slušatelje, vjerojatne gledatelje, sve kolege koji su u studiju, vas kao urednika i voditelja. Kad govorimo o zdravstvenom sustavu u Republici Hrvatskoj, onda možemo slobodno reći, mi koji malo više i duže pamtimo, da ni u staroj državi, bivšoj Jugoslaviji, od kad ja pamtim, pa do dana današnjega, zdravstveni sustav nikada nije bio financijski samoodrživ. Prema tome, to je jedno, ja bih rekao, vrlo, vrlo važno, tradicionalni, jedan vrlo važan tradicionalni problem koji se nama iz godine godine ponovno nameće i na neki način opterećuje naš svakodnevni rad. Da li smo 3 milijarde ili nešto manje u ovom trenutku dužni veledrogerijama, to je sad pitanje. Navodno smo nešto manje od 3 milijarde, navodno. I ja jasno ne bih htio ništa govoriti u ovom trenutku o veledrogerijama. Dapače, oni su gospodarski subjekti koji posluju po svojim nekakvim određenim principima i svojim zakonitostima. Ja se uvijek u principu želim isključivo fiksirati i fokusirati na nas koji smo djelatnici zdravstvenog sustava i analizirati naš rad, naše nastojanje za rješavanje financijske samoodrživosti, sve naše poslove koje mi radimo na ovaj ili onaj način,
Pa tek kada sebe dobro izanaliziramo, kada uđemo u analizu svih naših financijskih možda, ja bih rekao, propusta, ili kako se ono kaže, ako imate sito pa da nađete koje vam rupe najviše puštaju, tek onda se možemo mi na neki način dozvoliti da razgovaramo i sa našim suradnicima u odnosu zdravstveni sustav, dobavljači medicinskih proizvoda, farmaceutska industrija itd. A to sam vas zaboravio pitati, u stvari koliko je ukupni dug u zdravstvu trenutačno? Ja vam točan podatak ne mogu reći jer ga ne znam, ali se ne smatra da je negdje preko 8 milijardi kuna. To je ukupni dug koji je postao. Mi smo jedan dio riješili prošle godine sa jednom injekcijom financijskom od 1,1 milijardu, ali mi praktično generiramo dugove svaki mjesec, da budemo najiskreniji i najpošteniji. Nema razloga da mi to krijemo. E sad pitanje zašto mi generiramo dug, jer ne generira dug cijeli zdravstveni sustav, već samo neki elementi tog zdravstvenog sustava. I mi uvijek jasno se fokusiramo na one koje stvaraju dug, koji imaju recimo po meni i za mene potpuno neobjašnjivi dug od 1000 dana, jer tu se samo postavlja pitanje financijske odgovornosti oni koji s tim bolnicama rukovode, pa do onih koji ne generiraju dugove. Prema tome mi imamo jednu, ja bih rekao, poprimično mozaičnu sliku. Nisu svi gubitaši u hrvatskom zdravstvu. Ima oni koji pozitivno posluju i ja moram sada reći, ako to vjerojatno vi možda znate i ne znate, ja sam već godinama predsjednik upravnog vijeća klinike za ortopediju Lovran. Lovran godinama ne generira nikakve gubitke, a radi godišnje 4600 ortopedskih zahtjevnih operativnih zahvata i godišnje pregledamo oko 50.000 ambulantnih pregleda. Gospodine Cvitković, evo kad čujemo da ima i pozitivnih primjera, kako je to moguće? U čemu je onda problem? Gledajte, mislim da, evo, bi se nastavio na kolegu Plazonića, vrlo je dobro rekao sljedeću stvar, koju bi parafrazirao na drugi način. Ne postoji taj novac kojeg zdravstveni sustav ne može potrošiti i ne postoji ta država koja može u 100% mjeri opskrbiti zdravstvene potrebe svojih ljudi. Tko to ne prihvati, tko to ne shvati i tko to ne razumije, nažalost, nikad neće se maknuti ili nećemo se maknuti sa pozicije gdje jesmo. U off the record našem razgovoru prije ove emisije načeli smo temu o tome da se može. Da, može se, ali pod nekim uvjetima. Vi sami ste rekli da je potrebno više i kulture i discipline i razumijevanja svih sudionika ili subjekata u sustavu. Od onoga koji zdravstvenu uslugu plaća, to je najčešće osiguratelj, od onoga koji ju izvršava, to je najčešće zdravstveni radnik ili u pravilu, od onoga koji je prima, to je pacijent, i od onoga koji stvara te proizvode koji se koriste u tim uslugama, to je farma industrija. Mi smo u Republici Hrvatskoj, kao što znamo, evo i ja sam imao tu mogućnost poslovnim godinama da sam radio u bivšoj Jugoslaviji i prošao sam, evo, hvala Bogu do sada, uistinu mnoga područja od javnog zdravstva, od privatnog zdravstva, od bolničke zaštite, od primarne, od industrije lijekova do privatnih osiguratelja. Dakle, uistinu sam imao tu sreću da tako velim da kao radnik za svoj radni vijek da prođem sve te sustave. Činjenica je da je ovaj čas od svih ovih stavki koje sam nabrojao, dakle od farma industrije, od osiguratelja, od pacijenata, od davatelja usluga, zapravo je kritični je moment i mislim da je vrh je brijega je ovaj čas koji vidimo svi, a to je definitivno sveukupni manjak i iscrpljenost zdravstvenog radnika u Republici Hrvatskoj. Manjak i iscrpljenost. Vi da bi neku pretragu napravili na nekom mjestu, vi ju možete napraviti jer ona traje neko određeno vrijeme, dakle i apsolutni broj koji se ne može se premašiti. To je recimo 10 pretraga tijekom 8 sati. Ali isto vremeno za njihovo procesuiranje su recimo potrebna dva liječnika. Ako vi imate jednoga liječnika,
To radno mjesto, s tim pretragama, toga dana vam staje ono jedna pravilo osanje i fizički, ali nisu procesuirane. Znači nisu ih obradili. Nisu procesuirane. I na tome mjestu vam se već prva kolona stvori. Gospodine Belina, što vi kažete? Mislim da je da su prethodni govornici rekli neke važne stvari. Ja bih rekao isto tako da u sustavu još uvijek ne postoji dovoljno svijesti o tome da ako je neko izvrstan liječnik da nije nužno dobar menadžer i da ne zna nužno dobro upravljati ustanovom koju vodi. I to je nešto gdje bi zapravo trebali uvesti neke standarde edukacije za ljude koji će preuzimati takve odgovorne vijeste, koji će znati upravljati sustavom. I to je, ja bih rekao da je to jedan od osnovnih problema i nešto što u sustavu nedostaje, više nego manjak liječnika. Što se tiče manjka liječnika, da, on je evidentan u ustanovama koje imaju veliki prolazak, veliki protok pacijenata. U nekim drugim ustanovama to nije tako. Tako da to je isto nešto gdje ne postoji zapravo sustavna analiza koja bi pokazala koliko je zapravo liječnika, koliko je potrebnih radnih mjesta, a koliko je popunjenih radnih mjesta u Republici Hrvatskoj, to je nešto što ne postoji. Gospodine Plazanić, ili postoji uopće takav podatak koliko bi trebalo? Evo vi pa, gospodine Koliko bi trebalo liječnika i sestara biti u našem sustavu? Pa dobro, ja bi sad često puta se kod nas brata... Da bi recimo sustav bio stabilan, ovom, o čemu je govorio gospodin Cvitković, da imamo... Evo, ja ću dati određene podatke, pošto ja ne volim govoriti, kako se ono kaže, na pamet ili neargumentirano. Ovako, u 2012. godini, to je godina prije ulaska Hrvatske u Europsku uniju, mi smo imali 13.640 zaposlenih liječnika i 28.537 zaposlenih medicinskih sestara bez primalja. To je bilo prije ulaska Hrvatske u Europsku zajednicu, odnosno Europsku uniju. 1.9.2018. mi imamo 14.782 dva doktora, znači veći dio doktora imamo u odnosu na 2012. Imamo 31.348 medicinskih sestara. Znači, mi imamo porast zaposlenosti i medicinskih sestara i liječnika. Napomenimo da mi smo imali puno više stanovništva 2012. godine nego što imamo 2018. i 2019. E sad, kako je to takav porast liječnika, onda se postavlja pitanje tih podataka koje vrlo često mi čujemo i koji spadaju po meni u nekakvu proizvoljnu, ja bih rekao aproksimaciju, oni koji to govore sa nekakvim drugim ciljevima, a ne da daju svoj kvalitetan i maksimalno korektan doprinos rješavanju bilo kakvih kadrovskih problema, da nama recimo nedostaje 12.000 sestara. Ok, ja se slažem, nedostaje 12.000 sestara, ali ja vas lijepo molim, dajte vi meni analizu gdje nedostaje 12.000 sestara. Od sindikata nikad niste dobili takav. Nikad nismo od nikoga dobili takav. Samo mi baratamo 12.000 sestara nedostaje. Ok, slažem se. Ali ja vas lijepo molim, dajte mi to dokažite analitičkim pristupom i analitičkom procjenom. Toga nema. Znači, mi često puta govorimo, kako ja onako slikovito kažem, odokativno, a primjenjujemo i takve podatke i takve izjave više u nekakve, ja bih rekao, dnevne politikantske svrhe, nego da želimo konstruktivno i korektno doprinijeti razvoju bilo kojega društvenog problema. Mi smo čuli sada, ja slažem se sa kolegom, nema te države na svijetu koja može financijski pratiti sve ono što zdravstveni sustav može potrošiti. Ako je tome tako, a tako jeste, onda se automatski nameće jedno glavno pitanje. Da zdravstveni sustav mora izraditi sve moguće mehanizme, protokole, algoritme koji će kontrolirati financijsku potrošnju zdravstvenog sustava. Samo na taj način mi možemo onda pronaći i analizirati gdje nam curi najviše novaca i kako ćemo tu rupu zatvoriti. Mi, nažalost, samo da završim, mi, nažalost, takih procjena za sada još uvijek nemamo. Evo, gospodine Cvitkoviću, zašto u 30 godina nije napravljena, recimo, jedna takva analiza? Gdje odlazi, evo, gdje ja curi? Ja ću vam reći, evo, da se vratim na čas. Naime, mislim da se svi tu skupa slažemo što je dr. Plazonić rekao. Dakle, brojevi su čudna stvar i uistinu se s njima se može manipulirati. Ali ja ću te brojeve, koji su ipak faktički, ću i pretvoriti u jednu vrlo ovako živopisnu stvar. Recimo u Sloveniji, to je tu na 100-200 km od nas, ja sam intenzivist, u intenzivnoj u Sloveniji je, to znamo i to se zna i nije uopće sporno, jedan pacijent u intenzivnoj, jedna medicinska sestra. Tako je to kod njih. U hrvatskim intenzivnima je to 4
pet puta manje. Tri, četiri, pet puta manje. Dakle, to je ono što također svi skupa znamo, posebice kad kao liječnici uđemo u intenzivnu ili kao kad pacijenti uđemo u intenzivnu. Druga stvar je koja te brojeve o kojima mi pričamo pretvara ovako jednu figuru koja je vrlo opipljiva, vam je sljedeća, a to je da recimo ako prosječni liječnik odradi, a odradi, to isto smo se složili 4 ili 5 dežurstva mjesečno, on tijekom svoga radnog vijeka odradi zapravo 2 mjeseca godišnje, to je 1/6, da koliko, bez sunca i mjeseca, dakle unutar zatvorenog prostora, ali ne ide onda kući, nego nastavlja ostatak godine i dalje raditi. Dakle, čak i pomorac se vrati kući nakon nekog vremena, a zdravstveni radnik samo nastavi raditi na svom radnom mjestu, a broj prekorenih sati, koji je također je objektivni problem i za državu i subjektivni vlasti za ljude koji ih odrađuju, vam se svodi na to da kad se pomnože brojke koje su svaki dan se vide na, dakle, platnim listama, odnosno na broju radnih sati, vam ispadne da na 10 godina liječnik odradi 3 više, 3 i nešto, odnosno za 30 godina odradi 40. E sada, zbog čega se nije uspjelo? Ajmo postaviti prvo sebi pitanje. Kada bi recimo moja obitelj imala problem, ili vaša, ili bilo čija, imala problem da ne može sa novcima koje ima funkcionirati. Ili recimo ne može platiti određeni trošak u svom mjesečnome dijelu. Što hoće napraviti? Ima 3 opcije. 3, samo su 3 opcije. Nema ni 4, ni 5, ni 2, nego 3. Ili će povećati prihode u svoju obitelj, pa će namiriti taj trošak. Ili će postojeće troškove rasporediti i temporalno, kroz određeno vrijeme, više ubaciti tamo gdje mu treba. Recimo škole gdje je dijete u, ne znam, Rijeci. Pa će mu za to dijete idući 5 godina više usmjeriti njemu. Ili treću stvar, dakle to je bilo unutar, i treću stvar, počet će generalno štediti na svim troškovima, dakle ući će u nekakvi manjak da bi prebacilo sebi u ovaj dio. Dakle, 3 stvari. Što smo od toga mi napravili u ovih 30, 40 ili 50, kao što kaže, u istinu godina? Mi nismo se odredili kojim ćemo putem ići od ova 3. To ne mogu odrediti čak niti političari, niti naši vođe. To mora odrediti mi, narod, svi. Za to je potrebna svijest i dobra volja. Svijest i dobra volja. I samo za ovo još jedno. Hrvatska je razvedena zemlja. Razvedena zemlja. Znamo koje su nam razlike od svekolikih. I znamo da postoje liječnici koji skrbe o 200 ljudi. E sad gledajte. On ne može biti u nijakom dobitku. Pa jasno da sustav na tome mjestu gubi. To je krizlano jasno. Međutim, stvar je na državi. A država je dogovor ljudi da skupa žive na jednome mjestu. Stvar je ljudi da se govorimo, hoćemo li i dalje imati za 200 naših ljudi u Gorskom Kotaru ili Lici ili na otoku liječnika, medicinsku sestru i zdravstveni sustav sa svojom rukom tamo, ali onda ga moramo i platiti tamo, na jedan od ova 3 načina, ili ćemo reći ne. Tih 200 ljudi jednostavno će biti prinuđeni ipak upotrebiti vlastna sredstva i putovati, otići. Mislim, nema između ljudi. Ali to moramo mi. Vrijeme da hrvatski narod i ljudi koji žive u Hrvatskoj državi počnu doživljavati ovu državu kao svoju. Pa nije ovo više, ljudi, tuđa. Prošla je tuđa. Ovo je naša. Prihvatimo ju i shvatimo ju. Gospodine Belina, što vi mislite, gdje najviše novca odlazi i kako bi se moglo doći do rješenja koje bi zadovoljio sve? Dakle, postoji li model reforme koji bi bio dobar za Hrvatsku? Pa ja bih jako volio kad bi ja sad mogao dati recept kako ćemo riješiti probleme. Nažalost, nemam ga. Međutim, a zašto se vrtimo u krug? Zašto tapkamo? Na tragu ovoga što su isto tako sugovornici naši govorili sad. Dakle, jedna od osnovnih stvari je da mi još nismo prepoznali zdravlje ljudi u ovoj državi kao jedan važan resurs i kao jedno bogatstvo ove države. Kao društvo ga nismo prepoznali. Što nismo prepoznali sustav zdravstva kao nešto oko čega trebamo donijeti nacionalni konsenzus i na razini političkih raznih frakcija i na razini samog naroda.
i što se ni jedna strategija koja se isplanira ne provede i nema kontinuiteta, nego sa svakom promjenom vlasti, a imamo, hvala Bogu, periodične promjene vlasti, pa imamo različite političke opcije u pravilnim razmacima vremena, tako da se svaka strategija koja se počne provoditi je diskontinuirana i zapravo se problemi na taj način ne mogu riješiti. To je jedna stvar. Druga stvar, da bismo mogli uopće razmišljati o bilo kakvoj reformi, morali bi prikupiti realne podatke iz sustava, dakle koji su kapaciteti realnih sustava u Hrvatskoj, jer to je nešto što ne znamo. To je sve na razini procjene i na razini interpretacije. Realne procjene o tome kakve su potrebe, koje nisu iste, kao što je dr. Cvitković govorio, na različitim područjima Republike Hrvatske. Nije isto biti živjeti u Zagrebu ili živjeti na Žumberku pa trebati zdravstvenu zaštitu. To je onaj dio gdje su se i lokalna uprava se izuzela do sada i prepuštala državi da rješava problem, što je nemoguće jer ne možete, jednostavno ne paše jedna cipela svima, to je problem. I zapravo nemamo realne podatke o tome kolika je potreba za održavanje pojedinih zdravstvenih ustanova, konkretno govorimo o bolničkim ustanovama koje su, da li je nama potreban doista taj broj ustanova, da li su ljudi koji tamo rade pravilno raspoređeni, da li bi možda bili korisniji da se one spoje, da se neke od njih prenamijene i da se zapravo naprave veći centri, a da se više uloži u primarnu zdravstvenu zaštitu i poboljša se zapravo suradnja između primarne, sekundarne i tercijarne zdravstvene zaštite. Pracvitkoviću, vi ste... Evo, je, baš bi, samo bi se nastavio na ovo, što je gospodin Bejelina rekao, dolazimo zapravo, neću reći na temelj, ali nešto što temelje gradi. To je zakon. To je zakonodavstvo. Mi imamo jedan temeljni zakon koji se veže za zdravstvo, to je zakon o zdravstvenoj zaštiti. Imamo jedan od temeljnih zakona koji uređuje prava pacijenata, ovdje bih rekao, tu se svi slažemo, ali ono, obveze. I ja sam pacijent. Isto tako i svi tu u studiju smo sigurno pacijenti. Ili jesmo, ili smo bili, ili ćemo biti. Ne poznajem niti jednu obligaciju koja bi davala prava, ne bi davala obveze, evo mi tu imamo, no i to će se izmijeniti valjda. Prema tome, u Zakonu o zdravstvenoj zaštiti i u Zakonu o pravima pacijenta dva puta vrlo jasno i decidirano upisano da hrvatski građanin koji je osiguranik HZZO-a ima apsolutno pravo se liječiti ili potraživati svoje zdravstvene usluge bilo gdje u bilo kojoj zdravstvenoj ustanovi u Republici Hrvatskoj. Ne daj Bože da ti nekoga danas kažeš ne, nemoj ići tamo ili ja te usmjerujem ovdje. Ne daj Bože, jer ja imam pravo odlučiti gdje ću ja ići. I onda se stvaraju između ostaloga problemi da jedan liječnik 100 km lijevo ima dva pacijenta, a drugi liječnik 10 km desno ima 102. Ovom je 102 preko svih mjera. A gledajte, ni jedan ni drugi nisu birali to. Ni jedan niti drugi. Njima su pacijenti došli. Najviše ipak svojim određenjem i svojom voljom. Ako to zadržimo u zakonu, ljudi, mi ne možemo preko toga prelaziti. Zakon je zakon. Dakle, da li je vrijeme za nekako usklađivanje zakona sa stvarnim činjenicama? Pa mi znamo da dostupnost zdravstvene zaštite ne može biti svugdje ista, pa to je logika. Zakonodavac je rekao da ona mora biti je. Pa znamo da nije. Prema tome, to su nonsensi. Vrijeme je, osobno mišljenje, ali evo to i mogu slobodno reći u ime Hrvatske udruge za medicinsko pravo, vrijeme je da zakonodavac razmisli o uvođenju jednoga, kao što su to odnosno kao što je to napravljeno sa morem našim, to je pomorski zakonik, vrijeme je za zdravstveni zakonik. Dakle, to je, da tako kažem, jedna knjiga, jedan dokument, u kojem je sažeto sve bitno što je potrebno. S time je naše more definitivno, ko se sjeća, prije pomorskog zakonika je svega bilo. Kao što je sad u zdravstvu. Nakon pomorskog zakonika stvari su uređene. Gospodine Bela, vi ste htjeli nešto dodati. Htio sam reći da u ovoj situaciji, pošto nemamo nikakve obvezujuće standarde, minimalne standarde kvalitete, usmena predaja
ovo je dobro i ovo je dobro i slijedom toga navala pacijenata na pojedine kuće. Ne možemo kontrolirati zapravo što se događa i ne postoje podaci gdje možete reći doista ova ustanova je najbolja u liječenju toga i toga. Postoje za pojedine, ali ne možemo na razini sustava ne možete izdvojiti prema kvaliteti i tu je jedan od problema također. Gospodine Plazaniću, kakva su iskustva drugih zemalja u EU u svijetu sa zdravstvenim sustavom? Kako su oni uredili svoje sustave? Svi zdravstveni sustavi moraju biti striktno kontrolirani, pa tako mora biti i hrvatski zdravstveni sustav striktno kontroliran. Bez toga nemamo nikakvih osnovnih elemenata da će taj sustav biti financijski samoodrživ. Evo da vas onda pitam, dakle imamo li mi previše administrativnih djelatnika ili se najviše novca gubi pri korupciji, pri javnoj nabavi ili naprosto mi građani premalo plaćamo usluge koje dobivamo? Svega ima pomalo. Ja ću vam sad neke određene primjere dati. Tako da neke zaključke možete i vi kao i vaši slušatelji i gledatelji sami donijeti. Bili smo na jednom predavanju jednog američkog profesora koji je govorio i analizirao, što je najvažnije, da se u američkom zdravstvenom sustavu 30% novaca zdravstvenog baca u smeće. To je mene strašno razočaralo, jer sam ja nekako smatrao da mi u Hrvatskoj bacamo 30% novaca u smeće zdravstvenoga, što znači da sam bio potpuno u krivu. Po tome ispada da mi puno više novaca bacamo u smeće. Bacamo skoro 100%, da. Žalim se. S druge strane, evo, tu je gospodin Belina, govorit ću o sigurnosti pacijenta i našem nacionalnom programu. Sreo sam na svjetskoj izložbi medicinskih noviteta u Jeruzalemu njihovog ravnatelja Agencije za nabavku potrošnog medicinskog materijala. S njim smo imali vrlo lijepe razgovore. To je jedan vrlo mlad, sposoban ekonomista koji je završio, što je pravilo u Izraelu, zdravstveni menadžment. Naime, u Izraelu nemate doktora koji su šefovi i ravnatelji bolnica, nego to su ekonomisti sa zdravstvenim menadžmentom. I to ja smatram da je itekako potrebno pomalo uvoditi u Hrvatskoj. A znam jedan primjer iz jednog našeg tu susjednog mjesta, barem meni, to je Izola, gdje je jedina bolnica koja u Sloveniji posluje bez gubitaka, je bolnica u Izoli, a njihovi ravnatelj ekonomista sa zdravstvenim završenim menadžmentom. On je rekao, od kad smo mi u Izraelu formirali tu agenciju za nabavku medicinskog potrošnog materijala, mi smo, pazite, oni su ipak, da se razumimo, židovska zemlja, ušparali 30% novaca. Gospodine Cvitkoviću, dakle, pripremajući se za ovu emisiju, pročitao sam vrlo zanimljiv intervju u Liječničkim novinama s doktorom Markom Rudičkim, ovo je na tragu ovoga što gospodin Plazanić govori, dakle, koji ima međunarodno iskustvo u sređivanju takvih sustava, primjerice u Njemačkoj i Sjedinjenim Državama. On u tom razgovoru, među ostalim, kaže kako u 20 desetljeća, koliko se bavi financijama, a dobro je upoznat s mnogim sustavima, bolnicama i tvrtkama, kaže da nije nikad nigdje vidio da tako curi novac na sve strane kao u hrvatskim bolnicama. Ovako, pa u jednom velikom dijelu se slažem s time. Naime, evo ja radim u zdravstvenom sustavu i dr. Plazović radi. Dakle, slažemo se, novac curi. Ma jedan je odgovor tu. Ne ponašamo se prema njemu kao da je to naš, nego kao da je tuđe. To je jedini odgovor. Je li ono rješenje u privatizaciji? Ne. Nije rješenje. Rješenje je leži u nama, u narodu. U odgovornosti. U tome rješenje. Da se, gledajte, mi nismo doživjeli, ja se ne sjećam, u novoj državi, nismo doživjeli da na nacionalnoj televiziji i se prikaže pita, ona grafička, gdje piše recimo budžet Republike Hrvatske. I kaže se, evo ljudi, za ovu godinu imamo toliko. Ili nakon 5 minuta se izvoji se pita zdravstva, jer mi sad govorimo o zdravstvu, ovo vam je pita koja otpada na zdravstvo. 25 milijardi kuna za ovu godinu imamo. Da, trošimo mi sami. Za to i to. Ovo su vam ulazi novaca, ovo su vam izlazi novaca. Ovo možete vi i ja pridonijeti kao građanin, na ovo se ne može utjecati jer recimo ovisimo o cijeni proizvođača lijeka. Kad ćemo mi to doživjeti? Pa gledajte, ljudi nas slušaju sada, ali mnogi od njih niti imaju vremena, niti mogućnosti razmišljati ovo što je kolega Plaž rekao o brojevima. Ma moramo se figurativno i se približiti. Narod mora razumjeti.
Pa nija ovo do prije 10 ili 15 godina se zamarao kao mlađi liječnik se s time nisam. Ako se nisam ja, a gdje će se drugi? Gdje će se obični građani? Gospodine Bjelan, vi ste htjeli nešto reći? Pa, slušam ovo sve. Dakle, taj jedan element osobne odgovornosti koji zapravo obuhvaća svakog od nas i ovo što govorimo o obvezama pacijenta u sustavu. Mislim, njega jako lijepo opisuje Zakon o obveznom zdravstvenom osiguranju. Tako da nije baš ostavljen nedefiniran. Međutim, opće osjećaj osobne odgovornosti je nešto što u društvu nedostaje. Druga stvar je dio slabe zdravstvene pismenosti koje moramo priznati da je takva u Republici Hrvatskoj i gdje je godinama zbog svjetonazorskih ovih ili onih strana izbjegnuto uvođenje zdravstvenog odgoja u obrazovni sustav, što bi bilo jedino rješenje, jer preko djece se educiraju i roditelji i čitave obitelji. I mislim da je to jedan od puteva kojima trebamo krenuti. I ponovo vraćam raspravu na ono što smo pričali prije početka same emisije, da zapravo zdravstvo kao sustav u društvu nije zatvoren akvari u kojoj ništa ne prodire, nego je zapravo isto tako kao i svaki drugi sustav protočan i podložan promjenama u čitavom društvu, tako ih moramo i u zdravstvu pratiti. Mislim da je Europska komisija prepoznala ovo tu što je gospodin Bejelina rekao. Mislim da sad neću to će broj reći, ali vrlo okviran. Mislim da njihova procjena bila 2018. ili ovako nešto kao što svake godine daju, da jedno 15% hrvatskih građana vjerojatno ima zdravstvenu pismenost da ne može razumjeti i pročitati onu uputu o lijeku koju dobije sa recimo kupljenim Plivadonom. Gospodine Plazoniću, evo moram vas ja to pitati, dakle, koliki su razmjeri korupcije u zdravstvu? Kako javnu nabavu učiniti još transparentnijom? Pretpostavljam da tu dosta novca curi. Gledajte, to je teško egzaktno na to odgovoriti, ali ja sam vam rekao na početku da ja sam predsjednik upravnog vijeća bolnice koja ne stvara gubitke. Vi funkcionirate? Pa ja očekujem, ali nikad me do sada nitko u hrvatskom društvu, pogotovo u hrvatskom zdravstvu, nije pitao kako to Lovranska bolnica može usprkos tako velikog programa. To je jako zanimljivo zašto vas to niko nikad ne pitao. Pa niko nije pitao, da. Može poslovati bez gubitaka. Znači, mi ne generiramo godinama gubitak. Kako? Ja sam vam dao primjer s koga je trebalo zaključiti da kad su Izraelci formirali agenciju, centralizirali su javnu nabavu, da su oni ušparali 30% novaca. To su ogromne svote. To su recimo jedan primjer kako bismo mi trebali u Hrvatskoj početi razmišljati. A u Lovranu mi smo upravo uvođenjem reda u javnu nabavu dobili čitav veliki financijski priliv koji nam omogućuje da velikim dijelom uz kontrolu rada, uz kontrolu diferentnosti rada, budemo financijski samoodrživi. Ali mi nismo jedini u Lovranu, to je ono bitno. Mi nismo jedini u Lovranu koji radimo financijski održivo. Ja ću vam reći da sve naše institucije, a velike dijelom njih su, one su privatne, također rade na financijskoj održivosti uz cijene koje njima daje Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. Pri tome ja bih spomenuo jednu koja je jako velika i koja zajedno sa kardiološkim laboratorijom u Rijeku radi najveći postotak kardioloških bolesnika u svim tipovima intervencija i terapija, to je Magdalena. Magdalena je ogromna kardiološka klinika, kardiovaskularna klinika, koja je privatna, koja radi ugovorno sa Hrvatskim zavodom, uz one koje žele izvana doći pa se operirati tamo ili neki drugi zahvat napraviti, koja ima veće plaće liječnika i sestara nego što imaju državne institucije u zdravstvu i koja ne generira gubitke. Evo, vrlo interdiplikatno. Tako imate, da samo završim, ako mu dozvoljavate. Recimo imate Mediko Riječki, imate Svjetlost Gabrića u Zagrebu. Ne samo da rade najsuvremenije metode koje se u ovom trenutku u okulistici rade, nego ne generiraju gubitke, dapače, oni zarađuju. Prema tome, bez kontrole financijske potrošnje u zdravstvenom sustavu, on ne može nikada biti samo održiv. Jer vraćamo se na prvi onaj da nema države koja može platiti sve ono što zdravstvo može. Gospodine Cvitkoviću, po ovom samo ispada da opet se vraćamo na ono moje, dakle, privatizacija, ovo sve što je gospodin Plazanić nabrojao, to su sve privatne, znači postoji čovjek iz čijeg žepa to ide i on to ne dopušta curenje novca. Može li država uspostaviti kontrolu? Može. Ako možemo mi u svojim vlastnim obiteljima, ako može
kolega u, u bolnici gdje je u upravljačkoj strukturi. Ako može, kao što su rekli, privatnik ili čovjek koji vodi biznis svoj, pa što to ne bi moglo nas 4 milijuna za ono što svi trošimo? Dakle, što to ne bi moglo? Može se. Može se. Zapravo je neophodno. Bez toga niko se neće omaknuti. 100 puta se možemo svi pronalaziti u studijima, ali nećemo. Samo jednu stvar za kraj. Mi možda tu nismo rekli gdje je problem, ali znam gdje nije. Sigurno nije od one 4 kategorije koje sam rekao da čine sustav, sigurno nije u zdravstvenom radniku. Zdravstveni radnik, liječnik u Republici Hrvatskoj je naučio raditi od kad je ušao u svoju profesiju. Reću vam samo primjer jedan, svoj vlastiti. Ja sam prvi puta, nakon što sam 1-2 godine radio u općoj praksi, kad sam došao na Rebro prije rata, tamo sam prvi puta shvatio da liječnik iza dežurstva, pazite, može ići kući. Moj otac je liječnik koji je u mirovini sada. Ja sam odrastao s njime, koji nikad u životu iz dežurstva nije došao kući prije 4-5 ili je radio sljedeći dan. I meni je to bilo normalno. Ja sam se suočio na jednom primjeru gdje mene je starija kolegica, jeli, me jedan dan me pitala, pa dobro, Cvitak je moj, nadimak moj. Pa kaže, pa Cvitak, pa što ti radiš tu? Ja sam bio dežuran, to je bilo oko 2,5. Rekao, pa radim, ono, na odjelu sam bio. Pa šta radiš 20 sati? Pa rekao, pa radim. Pa što ideš kući? Rekao, pa kuda kući? Ono, ja uopće ne shvaćam. Kaže, pa bio si dežuran. Rekao, jesam. Ja još ne shvaćam. Tad sam, toga dana, sam shvatio, razumio, dakle, ja kao prosječni liječnik, da liječnik, dakle, mi smo naučili raditi. Mi volimo i znamo, pa to je poziv. I sestre, i radiološkog tehnologa, i laboranta, pa to su pozivi naši. Nije problem u našemu radu. To znamo. A gospodine Belina, vi se bavite pacijentima, pa kako vi ocjenjujete kvalitetu i dostupnost zdravstvene skrbi u Hrvatskoj? Koju biste ocjenu dali? Ne bi se usudio dati ocjenu, zato što ona na nacionalnoj razini ne može biti jednaka za sve. Jer u Hrvatskoj je jako bitno gdje živite i prema tome možete ocijeniti svoj mogućnost pristupa zdravstvene zaštite. Tako da se o jednoj objedinjenoj ocjeni ne može govoriti. Kao što sam već prije rekao, postoje velike razlike između urbanih sredina i ruralnih sredina. Mislim da je trenutno zbog ovog egzodusa mladog stanovništva, pogotovo iz Slavonije, zapravo ništa ne znamo što se događa sa tim starijim osobama koje ostaju po selima i tako i u ostalim pasivnim krajevima. I mislim da je zapravo to najugroženija trenutno kategorija stanovništva u Hrvatskoj. Tako da generalno mislim da ljudi koji dospiju do velikih centara imaju vrlo dobru zdravstvenu zaštitu. Što je sa onima koji nemaju dostupnost, koji nemaju javnog prijevoza, koji ovise o tome hoće li ih neko prevesti, kojima je daleko liječnik obiteljske medicine. To je kategorija koja je zapravo jako malo i znamo. Evo, gospodine Plazanču, ja pri kraju smo emisije, pa vi za kraj izvolite. Čini se da niti jedna zemlja na svijetu ne može imati svugdje sveučilišne centre na svakom pedlju svoje zemlje. To ni jedna država na svijetu ne može imati, prema tome mi moramo se orijentirati prema stvarnim našim realnim mogućnostima, ali s činjenicom i sa nastojanjem da svaki naš građanin bude zdravstveno zaštićen. Ruralna područja, jer ne možete vi imati stalnu službu zbog toga što je ona praktično neisplativa i premalo ima pacijenata, se može rješavati mobilnim ambulantama i mobilnim dijagnostičkim automobilima ili kamionima. Recimo, to mnoge zemlje rade, primjerice Norveška, koja je puno duža i veća od Hrvatske, ima isto 5 milijuna stanovnika. Oni sve pacijente koji su jako, jako zabađeni, jako udaljeni od velikih centara, imaju mogućnost i telemedicine u tim selima i mobilnih dijagnostičko-terapijskih prijevoznih sredstava koji dođu pacijentu, njegov prag, izvadimo osnovne laboratorijske nalaze putem autoanalizatora, ako je potrebno ga prevezuju u bolnicu. Prema tome, moramo se podrediti našim demografskim i geografskim karakteristikama. I to cijeli svijet zna, samo ih treba na neki način kopirati. Evo samo za kraj, baš je dobro da je spomenuta Norveška, primjer iz prakse, naša kolegica je otišla prije par godina u Norvešku za određenu plaću, 40 km dublje u Norvešku je otišla za 40% veću plaću
osim ovoga što je kolega rekao stoji, međutim stoji da društvo ulaže u liječnika koji ode tamo gdje je samo 200 ljudi. Evo, 30 godina. Poštovani slušatelji, došli smo do kraja još jednih argumenata. Gostima hvala na sudjelovanju, a vas pozivam da nas slušate i gledate i sutra kada će emisiju uređivati i voditi kolega Ivan Tašev. Lijep pozdrav. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Pa crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.